obavijestiti da je udruga U ime obitelji predala Ministarstvu pravosuđa i uprave, odnosno ministru Malenici, prijedlog da po hitnom postupku provede postupak zakonitosti nadzora odluke gradonačelnika Tomaševića i Zagrebačke skupštine, kojom povratno de facto ukida odluku roditelja odgojitelja. Također, nakon nove godine će više udruga i skupina građana podnijeti prijedlog Upravnom sudu da ocijeni zakonitost, odnosno nezakonitost odluke gradonačelnika Tomaševića u pitanju ove mjere kojom je oštetio, znači, korisnike mjere u roditeljima odgojitelja. Također, Hrvatskoj koji se odnosi na zaštitu obitelji, a osobno djece, primijetila nezakonitost u postupanju ove jedinice lokalne samouprave, te osjetila potrebu, ali i dužnost da poduzme mjere sukladno zakonskim i pozitivnim propisima, odredbama i pozitivnim propisima radi zaštite te ugrožene i posebno ustavom štićene skupine građana. Zahtjeva za nadzor Ministarstva pravosuđa i uprave u gradu Zagrebu, jer smatramo da je važno da se svi osvijestimo da ovaj blagdan kad slavimo i dočekujemo rođenje djeteta, okupljamo se u našim obiteljima. U gradu Zagrebu preko 5800 obitelji koji se brinu o više od 20.000 djece, od toga 6000 te djece su vrtićke dobi, dakle ona djeca mala prije nego krenu u školu. Da ti ljudi danas dočekuju ovaj Božić, ove blagdane provode u tjeskobi, u zabrinutosti, u ekonomskoj i društvenoj nesigurnosti, isključivo zato što je gradonačelnik Tomašević, kršeći ustav i zakone koje dobro poznaje, vjerojatno nadajući se da će procesi na sudu i reagiranje institucija trajati jako dugo, upravo tu grupu ljudi, preko njih preko 30.000, odabrao da uštedi ili reže 3% proračuna grada Zagreba. Što god da netko misli o mjeri roditelj odgojitelj, mi imamo o tome različita mišljenja. Da li je ona dobra, nije dobra, da li je ona bi mogla biti bolja. Svatko pravedan će se složiti da je neprihvatljivo da institucije, države ili lokalne uprave unatrag promijene ono što su preuzele obavezu izvršiti. I kršeći legitimna očekivanja ljudi koji su ušli u ugovorni odnos,